kaže Jovica, pazi sad, situacija, nalaziš se u Kini, imaš samo 10 eura i kestu gumeni bombona da bude bogato. I moraš da kupiš neki sat, a nigdje nijednog kasio sata. Koji će to biti? Jer ja ranija, da ima 10 eura, ja bi se nama oženio. Pozdrav ljudi, dobrodošli na je još jedan video na kanal Tik Tak Sato i da odgovaramo vaše pitanje, jedno brzinsko upo jer ja najšće volim ratovi vrste videa, bit recenzija i svega toga, međutim, ja sam prvenstveno napravio kanal da pokušamo pomoći nekome da se odluči i generalno da ljudi ne kupuju neke loše satove koji nema baš smisla kupovat. da dakle, ne duljimo opet, idemo Pozdrav iz Srbije, kaže i Nenad, odličan ti kanal, interesuje me tvoje mišljenje, da li je dobra kupovna Junkers Kronograf 3.3.3 sa afirnost, takva za oko 300 eura. Pa ja mislim da bi bilo puno bolja za oko 200 eura, ali ovaj, ja sam radio jedan video recenziju Junkersa nekog koji nije ne safirnost tako do duši, ali u svakom slučaju je dobar sat, možda malo za 300 eura, možda možeš naći neki polovan 7.7.50, pa pokušaj vidjeti to ali ako ti se sviđa, generalno sat je dobar, mašina dobra, 3N33 ima svoj bubica, a e, To Tomislav Progovečki, pozdrav iz Zagreba, htio bih kazat na jedan svoj propis, ovaj komentar čekam da im čemu se radi. E, šta misliš o Christopher Ward i njihovim in-house mehanizma? Pa generalno sad su svi se navali da pravi svoje in mehanizme jer naravno mi kolekcionari to želimo, ako nije in-house onda ne vrijedi dovoljno, nije to to. Međutim, za ovaj jeftiniji cijelni rang ja bi puno radije kupio neku etu, etinu mašinu u satu nego neki netestirani, neprovjereni iz na brzinu i house mehanizam. Tako da i nisam neki ljubitelj baš i house mehanizama, nisam imao jedan tako na znam valja, ne, ne valja, međutim Christopher Ward pravi dobre a to, je to jedan od mikro brendova koji je narastu i na primjer kad se poredi sa Steinhardtom, ne može se izbjeći to poređenje sa Steinhardtom, uh, više je ovaj Christopher Ward zbog njihovog originalnijeg dizajna a jednom se ne sviđa što su pustili ovoga na 9 sati, to mi, je, to mi je ružno, to mi je deal ne bi kupio zbog tog sata. DS mi je napisao veliku pohvalu koju neću pročitat, sam ću reći hvala i kazao je da ono da se preporuke mogu biti i ovake i onake, ali na kraju dana da se kupi sat koji se tebi sviđa i tom se najviše svidlo i to je istina jer vi ćete nositi taj sat i najvažnije je da se vama sat sviđa. Oka Đuro kaže, šta misliš osjeku se na K52, ga te Ja ga vidio neki dan i oduševio se, pa ako se ti oduševio, ako se sviđa, nema šta tu misliti, to je super sat, seko, malo para, ja ne volim ti gold mehanizme i to da im je mi zlatan sat, ako nije baš od zlata, ali ako se tebi sviđa, nije šta mene pita, ceko dobar, sad dobar, sviđa se, no uzmaj nosaj. De Tomazo San Marino, mišljenje s obzirom na odpornost od 1200 metara. Ja mislim da je to čisti marketing. Ni ćeš ga kad testirati na toliko metara, ni ono, a ako niš puno para kupi, ja sam imao neki da to mazo, kronograf, onako, nije bio vaš, ali nije ništa posebno. I ko je imati ono neki sat koji je toliko vodotporan, iako vjerovatno i nije, ali nije vezi. Mene puno više je zanimao je ovaj sat ISO da bude pravi dajver, nego je u koliko metara, možemo napisati 10.000 ako treba. Blackhole kaže kakav je siga u 1.963 sat kinezaprovodnjim casebackom, je dobra mašina, kvalitetan sat, ja sam mu preporučio kanal Holocron da tamo odgleda, on ima sat i napravio recenziju, video recenziju, pogledajte, on kaže ipak mene interes je tvoje mišljenje, pa ja ga nisam nikad imao, tako da ovaj, i ne mogu za reći neko mišljenje, ali meni se više sviđaju ovi ruski, Ruske mašine makar imaju neku priču i to tako, ali poskama sat lijepo. Ja vjerujem ovo malo krona. Ko kaže da je dobro, dobro. kaže da mirši, mirši. Ako ne mirši, ne Josip kaže, mišljenje Oris dept kaže. Dobar, sad Oris generalno pravi dobre satove i dobijete velku puno sata za malo para. Pokud to kupite polove kaže, možda je bilo zanimljivo da snimiš video na temu tvog mišljenja u stranim YouTube kanalu Monsatojima, inače uvijek, uvijek neću to mene interesuje, to je žuta štampa, to ćemo ostaviti onom drugom što snima Satoj. Kaže King Kong, što se tiče pozadine okač kakve gole ženske ko kamionče. Ja kad mehančar nema gole ženske na, na, na garaži, tamo ja mu ne ostavljam na servis. Evo, palio sam lampu, ja mislim da će biti dovoljno. drivić jedan kaže Evo drug jedno pitanje, usporedba baseko satova, SKX, Monster, Samurai, Kornjača, kako bi ti poredao po čem jedan bolje od drugog? Pozdrav. miro kaže, se tu ubacio i tunom Pa evo ti si im onako paš kako, kako bi nija poredao osim jednog. Znači SKX najjeftiniji, najgori, najbolji. Ja, onaj, znači SKX, on je najjeftiniji, a onda ide Monster, on je kvalitetniji i bolji sat od SKX-a. Onda ide Kornjača, a Kornjača i Monster su tamo vamo, oba su posebna i teško se, ili se sviđa ili ne sviđa. I Monster i Kornjača imaju specifičan oboj kućišta kornjača, tako da nije za svakog, a recimo monster i kornjača su tu negdje jednansko. Samurai se meni sviđa mnogo ulično, pa zato sam ga stavio iznad tih sati, sam po izgledu i tu na najbolja po kvalitetu. A Bobby Smith kaže, šta misliš da li treba se, se Sumo, imam ga 10 godina i ne brza ni sporije ni sekundu ako se nosi svaki danča mašina. Pa ne treba, možeš ti njega nositi još 10 godina, dok ne pučin, sad da kasni, da gubi vrijeme. Međutim, deset godina prošlo ne bi bilo zgorek da promijeniš ulje malo, da ga osvježiš. Ulje, dihtunge, to bi sad bio zahvalan i, imo, i na kraj dana ćeš imat manje dijelova koji će se pokvariti, koji ćeš morat mijenjati. Tako da ako imaš nekog normalnog majstora, servisiraš. da ti hvala ja, to nije ni skup. Vedran Laković kaže, pozdrav, očisti kanal i Facebook stranica, uglavnom bio si govorio o tome da nema smisla kupovati satovi poput Armanija izliču. Zanima me šta misliš, spadaju li u istu skupinu modnih satova CAT ili Smith Wesson i tako dalje? Pa, ispadaju i spadaju, ne ispadaju? Spadaju zato što su beznačajni satovi, znači u isti su koš, samo što je razlika što su ovo jeftini satovi, koji može Smith ovi imaju noževa, ali noževi nisu dobri. Znači, u, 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 u američkom Walmartu to je 20 dolara, su ti ovi satovi. I za 20 dolara uzmiješ se Smith vesom, sad staviš na ruku, ideš tamo u streljanu, pucaš svoje Smith šest revolvere 686 i tako te stvari. Ko, zabavno. Tako da, ako je malo para, onda ima smisla. Međutim, ovi ovaj Armani stvarno naplaćuju puno za to. Tako da, što je sad jeftiniji, onda ima smisla, tako da kvalitet nikakav a piše Boris kaže, ne vas Boris Čulibr kaže, poštovani, zanimam vaše mišljenje Omega 300 metara, no time to die. Pa taj je to je James Bond Omega najzadnja za najzadnji James Bond film koji je trebao da izađe, međutim je pomjeren zbog korone, Omega je izašla, a, sa, a filma još nigdje nema, tako da jedva čekam da gledam novi film, ja sam veliki fan James Bonda a, i volim te satove, međutim ova Omega je super fantastična, ali je poskupa, preskupa, ja mislim da je ona oko 10 MSRP, a to je stvarno ja smisla za Omegu C Master 300 što zato što na piše 007 i, i, i nema veze što je lijepa i ono zažmirćemo i na onu važnu patinu, ono žuti boja i to, to me ne smita a toliko para za gimmick bilo i prije Omega sa 007 koji je obično ja kad vidim Omegu Seamaster ono 007 na nju gravirano pravi James Bond ne nosa ne reklamira da je on 007. Znači na njegovom satu ne piše 007. A to je za ono za žestoke fanboys, ali stvarno nit, nit ono ima Breitling Bentley. Ko voza Bentley ne nosa Breitlinga i ovo tako. James Bond neće nosat ovo omegu 007 da na njoj piše dobar sat, ali mislim da je stvarno preskup zato što nudi. Pogotovo kad pogledaš koliko su para ove normalne se ima sr 4000, ja mislim, a ovaj gotov 10. Nikak mi to nema smisla. Car Miša kaže šta misliš za sad John Poir Special? John uh, Poir Special, ja znam da ima Seiko Jumpwear special, ali to je samo što ima bojeti, a to, to je marka cigareta, ako misliš na taj Seiko, mnogo lijep se i stari kronograf, a za nekih drugi ne znam da postoji. Velimir Rasić kaže, danas sam kupio Lady Dayjust 30 mm Rolesser Steel, vjerovatno su pruzi, a dok sam bio kod AD, AD, ovlaštenog prodavca Rolexa. Vidio sam i Tudor GMT, ako mi se svidio i nemam GMT u kolekciji. Može u recenzija tog sata i da malo više kažeš šta misliš o njemu. Na čelku je 4400 vrijedi u toliko dolara, to je otprilike upala ko Rolex Pepsi, ali nema. I Pepsi je nemoguće naći na silom tržištu dupo čuzi. Ako želiš da dodaš sep GMT, kolekciju, ja mislim da je to odšan sad za dodat kolekciju i plus kod ideja ćeš svog napraviti neku još bolju vezu tako da će te posmatrati ozbiljniji dok ne mogneš uzeti sebi uh, Rolex GMT, ja mislim da je ovo odšna alternativa, pogotovo zato što nema nekih GMT satova koji su tako ikona i pepsi da su i da su lijepi. A taj sat ima problem i on je imao problem kad je izašao sa prebacivanjem datuma i ja mislim da ima u minijsku tubu, ali to nije ni važno, će, ni rond svakako, ali ovaj sa prebacivanjem datuma, tako da obavezno moraš kupiti kod ADI, da je provjeriti da je to to tako. A oni od idu oko 1000 dolara i polovnom tržištu, međutim to, cijena se stalno mijenja i polovno i novo tržište, tako da nemoj me ne držati za riječ, a u svakom slučaju je dobar sat, lijep je, ja ga nemam, ne mogu ti raditi recenziju nešto čega nemam. Par puta sam ga stavio na ruku od drugara jednog koji je donosio i mnogo mi se je svidio lijep je uživo sat. I čak šta više jednom sam drugu preporučio da ga kupi, kupio je ga i mnogo je zadovoljan s njim. Sat je dobar i cool i ako ne može već onaj Pepsi GMT, Tudor je jako dobra opcija, međutim ja bi se borio za pepsi keramiku, bravo. Ozren Kuzmanć kaže, malo Belmatic, sad je zakon. Pa, ništa, svi ko Belmatic ima veker, veker na ruci, šta da ti kažem. Probat ću nabaviti jedan za da za video recenziju pa ću vam pokazati taj znam ko ima, znam gdje ima i napravit ću. Bobby Smith kaže šta misliš o Breitlingu, to je s ovim novim modelima, bolje da kupim Omega ili Tudor. Sviđa mi se Breitling, ali sam uživo razgledao ove nove modele i drugačiji su uživo skroz. Pa to je stvar, najbolje drugo internet, drugo slike, drugo su recenzije, drugo je video, najbolje otići u neku radnju, probaj uživo, stavi na ruku, pa kupi pa ovo otiđi, probaj uživo, vidi kako ti stoji na ruci, kako će sviđa, jer jedna stvar je druga, ja na primjer, prije nego što, prije Breitlinga sam uvijek mislio nije to za mene previše bling bling ono onako, međutim kad kupiš prvi Breitling onda promijeniš mišljenje, tako da ja ne uvažavam nikad mišljenje nekoga koji ne, neki sat nešto nije imao i nosio i živio s njim, isto kad neko kaže je, ovo auto ne valja, nije nije ga vozo, je se ono od, od, od vuku, malo ga po gradu i to i to. Omega ti je generalno bolja kupovina i najbolja, A, Tudor, is, tudor bi ispod, zato što ne doživljava toliko previše, ali su kvalitetni satovi. A, međutim, Bretling ove nove kolekcije Breitlinga, pogotovo Navi Timer, Heritage, Super Oceans i tako tako dalje, imaju kronomati novi, mnogo su lijepi satove. A sad ako se tebi sviđaju i ne sviđaju, to je druga stvar, ali je Breitling se a, vraća se polako na scenu i vraća se na scenu zbitnijih kolekcionara, a, sa novim ovim modelima, pogotovo ovim imaju novi in-house kronograf P01 koji ubacuju svoje kronografe, čak i Tudor posuđuje, tako da meni se sviđaju ovi novi Breitlingi, Omega je dobra, međutim a, najvažnije je da se tebi sviđa, tako da ti ćeš ga nosit i u svakom slučaju svi ovi satovi su najbolja kupovina na povnom držištu, jer nema baš smisla davati sam i deset za pravi marko ković kaže može mišljenje za cican na jednu sam da cicen pravi dobre satove i cican je kao Seiko i Orient u tom rangu i pravi dobri i kvalitetni i većina ovih modnih satova kupuju mehanizme od cijene Kaže, predlažem ti da napraviš video kako predpoznat koji je muški sat, a koji ženski, koji bi mogao da prođe kao uniseks model, mada je, danas je to sve izmiješano, većinu muških modela bi nosile žene, obrnuto baš i ne važi, kad su satu i novi, pa kad proizvođač navede kome je namijenjen, ali kad se radi o nekim starim modelima, tu je malo teže uočiti razlike. Pa ako ne znaš koji je muški i koji je ženski, ne znam šta bi ti rekao. Stefan Petko kaže isplatio se da 300 eura za novi Seiko SRP 65 6 5K1 sve pohvale. Nemojte mi pisati napiši Seiko 5 sportski, ovo slučajno znam koji je model. Radio sam čitav video recenziju ove Seiko sportske peci, pa pogledajte u mojim starijim videima. Đorđe Janković kaže kako je ovo crtina DS2 kronograf da uvrijedi 600 eura nova. To je kvarcna crtina, ja ne bi nikada dao 6 eura za kvarcnu certinu, ali imam jednog drugara koji živi u dijaspori on je dao jednom za 600 eura za kvarcnu certinu i bio je i da danas je nosa, tako dakle, da ono, meni to skupa, to našo nešto polovno, je nešto automatik, Ma, za te pare možeš kupiti neku automatiku, a ovo su alternative samo za Moonwatch, ona liči na Moonwatch, pa zato... Miroslav Bovan kaže alternativa je drugo ime za kopi, evo da obrazložim. Želiš sat, nazovimo ga sat alfa, ne možeš ga priuštiti ne za nekog razloga, onda uzmeš dostup, nazovimo je sat beta, pa to je gore nego repliku kupiti i zagledati se kako ti fino stoji ko prava. To je uh, alternativa, a ovo su pristupačne alternative, ti si stari vuk a pitanja alternativa za koji sat alternativa za Moonwatch me uglavnom pitaju uh, početnici, dječaci, tinejdžeri koji još nisu završili srednju školu pa mora završiti fakultet pa će onda kupiti se pravi imunloč, a ovo do tad što mu fali da Edifice. Ako mu se sviđa, ajde nosi nakima. ima. kaže da misliš o Breitlingu headwind. A sa D -D -D funkcijama imam pondu da kupim polovan dobrom stanju i servisiran s bijelim ciferom i metalnom narucom za 2300 dolara. Za 2-3 solara, ja, ja ću ti postaviti kontra pitanje, šta ti misliš o Breitling Heritage Super Ocean sa etinim mehanizmom? Ja, Stefan XD kaže, šta misliš o DZ4329, to zvuči kao neki dizal. ne preporučujem. To bilo to, hvala što ste gledali, vidimo se na idućem videu.